U današnjem kamera testu imamo dva telefona za koje možemo reći da su daleki rođaci, jer je jedan model iz Huawei, a drugi iz Honor serije. Radi se o modelu Huawei P10 Plus koji će se takmičiti protiv novog Honora 10 koji je opremljen sa AI kamerama. Idemo vidjeti kakve su fotografije napravila ova dva telefona. Na prvoj fotografiji u našem testu možemo vidjeti da je AI kamera Honora 10 zabilježila puno bolje boje sa mnogo detalja za razliku od boja kod modela P10 Plus. Vidljivost u sjenama na tenku je dobra kod oba telefona i šum se u tamnijim dijelovima ne primjećuje. Još jednom ista priča kod oba telefona. Boje i detalji su u svim planovima dobro reprodukovani, ali u slučaju kod Honora sistem je malo više pa možda čak i previše zasitio boje, koje dobro izgledaju na oko, ali nisu realno prikazane. Na ovom primjeru gdje pažnju posvećujemo i svjetlu i sjenkama u isto vrijeme, vidimo puno bolje rezultate kod Honor telefona. Svjetlost i balans bijele boje je savršeno prikazana sa zanemarivim nivoom šuma. Boje su dobro i realno registrovane, ali razmazane na direktnom suncu što nije slučaj kod starijeg P10 Plus telefona, gdje su detalji na suncu malo bolje zabilježeni. Opet veoma dobre boje i detalji kod 10. verzije Honor telefona, sa pojačanim zasićenjem na svjetlosno naglašenim dijelovima slike. Zelena boja je veoma živahna u AI modu na fotografijama biljaka, što naravno nije slučaj kod telefona koji ne može prepoznavati scene, a to je P10 Plus, čija je fotografija isto tako solidna kada uzmemo u obzir detalje i boje, ali Honor 10 je ipak puno bolje registrovao ovu scenu. Dolazimo i do naše fontanice kojoj detalja nikada ne nedostaje, i moramo reći da nam se ovaj put fotografija kod Honora svidjela u smislu detalja i boja, ali ne i zbog istaknute osvjetljenosti koja malo bode oči. Kako god, bijeli balans je dobro zabilježen i P10 Plus se u ovom slučaju dobro pokazao, ali samo sa nešto prigušenijim bojama. Koja se vama fotografija u ovom slučaju više dopala? Napišite nam svoje mišljenje u komentare. Idemo dalje na sljedeći primjer gdje je Honor 10 opet uradio zaista fantastičan posao. Veoma čista slika na kojoj je svaka sitnica zaista oštra, ali opet previše vibrantne boje. Pogledajte samo razliku na travi. P10 Plus je skoro zamutio detalje na donjoj ivici fotografije, ali je napravio solidan rezultat sa detaljima na zidu. Oba telefona u ovom slučaju registruju fantastičan nivo detalja, a Honor kao Honor ističe boje. Njegova kamera je također bila mrvicu osvjetljivija na svjetlo. Da li vam se učinilo da smo zamijenili lijevu i desnu fotografiju? Nama jeste, jer ko bi rekao nakon svih ovih primjera da će P10 Plus zabilježiti malo zasićenije boje nego Honor 10. On je to kao što vidite i uradio, sa također bolje registrovanim detaljima u sjenama, ali ne i na eksplaniranom dijelovima slike kao što je žbun, jer Honor 10 tu zaista ima više detalja. Također obratite pažnju na odličan dinamički opseg fotografije kod Honora 10. Ova selfie fotografija je napravljena u manjku svjetla i oba telefona su se zaista sa svojim prednjim kamerama potrudili što više eksponirati sliku. Kod P10 Plus modela možemo primijetiti malo više šuma na licu nego kod Honora 10, čija fotografija ima puno više detalja. Kad smo već kod nedostatka svjetla, pogledajmo noćnu fotografiju. Nije bitno da li je svjetlo ili mrak. Honor 10 zaista voli boje i toplije tonove u svakom slučaju. Što se tiče svjetla, opet je Honor 10 pobjedio, jer na ovom primjeru možemo vidjeti zgradu u pozadini, dok se kod P10 Plus jedva vide siluete. Detalji su opet puno bolje registrovani na Honor 10 za razliku od P10 Plus. Na ovom 1080p video primjeru Honor 10 je imao bolju elektronsku stabilizaciju slike, ali nešto lošije registrovan zvuk, jer je na P10 Plus modelu zvuk bio mnogo čistiji bez pozadinskih šumova. Poslušajte primjer. Oba telefona kao što vidite mogu snimati 4K rezoluciju i snimci koji nažalost nisu stabilizovani opet dobro izgledaju sa naravno kao što ste mogli očekivati ogromnom količinom detalja. Hvala vam što ste pratili naš kamera test između ova dva telefona iz Huawei i Honor porodice. Ako vam se sviđa naše poređenje, bacite like. Pretplatite se na naš kanal i ostavite vaše mišljenje koje bi telefone trebali naredno uporediti. Još jednom hvala i prijatno.